Otac mi je bolestan, ne rade mu bubrezi. Sada je na dijalizi sve dok mu ja, sve dok mu ne nađu jedan bubrek. Ako mu ja ne dam bubrek, da, ja, da li sam ja, griješan sam ja griješam kod Allaha? Allah najbolje zna. <clears throat> Čitao sam fetve islamske učenjaka na ovu temu, gdje su veliki učenjaci savremenog doba davali odgovor ljudima da insan nije griješan ako ne bi svoj bubreg dao svome roditelju. Ovo ne znači da ne treba dati, ali pitanje ako ne bi dao, da li je griješan, Allah najbolje zna insan nije griješan, pogotovo ako postoji mogućnost da se negdje na drugoj strani riješi takav problem. Znači, islamski učinjaci vremenog doba dali su odgovor da osoba, znači, nije griješna. Ne kažemo da ne treba da uradi, pitanje ako čovjek ne bi dao, jer može se desiti da e, sin, ako da, roditelju bubreg da svoj život dovodi u pitanje, jer svi mi znamo da doniranje organa znači nije lagahna stvar, osoba koja daruje organe treba da bude zdravstveno spremna kako se ne bi desilo da dadne organ, pa nakon toga da ima potrebu za istim tim organom, tako da su istanskođenjaci u ovom slučaju kazali da se ne smatra grijehom ako dijete ne donira, u ovom slučaju bubreg, svome roditelju. <clears throat>